ja bih sada da krenemo na uobičajeni dnevni red. Najprije danas izvijesti o aktualnom stanju vezano za potres, potpredsjednik Medved. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Stožer je težišno usmjeren na koordinaciju aktivnosti kako bi se postigao cilj što brže obnove. U pogledu nekonstrukcijske obnove, u postupak obnove uključeno je 1528 obiteljskih kuća, za 874 kuće izrađen je elaborat za obnovu, obnovljeno je 428 obiteljskih kuća, a samo tijekom proteklog tjedna 28. U tijeku su radovi na 186 kuća. Angažirano je 30 tvrtki, od toga 17 sa područja pogođenih potresom. Do 15. rujna ugovorit će se obnova 1500 kuća, a do 1. listopada za još 1500, čime ćemo sa 1. listopadom u postupku obnove imati više od 4000 obiteljskih kuća. Do sada je u procesu nekonstrukcijske obnove objekata utrošeno više od 18,5 milijuna kuna. Glede konstrukcijske obnove, ugovorena je usluga pripreme projektne dokumentacije za 288 obiteljskih kuća. Ministarstvo graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine je Središnjem državnom uredu za obnovu i stambeno zbrinjavanje dostavilo 134 zaključka, a u vezi ostvarivanja prava na konstrukcijsku obnovu kuća temeljem zahtjeva vlasnika. Aktivnosti usmjerene izgradnji zamjenskih obiteljskih kuća, Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje objavio je 3. rujna javni poziv za iskaz interesa za izgradnju zamjenskih obiteljskih kuća u skladu sa Zakonom o obnovi. Ugovorena je izrada projektne dokumentacije tipskih kuća te usluga pripreme projektne dokumentacije za 288 kuća. Uz navedeno, provode se i aktivnosti pripreme za izgradnju zamjenskih višestambenih zgrada. U procesu javne nabave za izradu projektne dokumentacije izgradnje višestambenih zgrada za 737 stanova, Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje zaprimio je 9 ponuda i sukladno odredbama zakona planiramo do kraja rujna dovršiti postupak ugovaranja izrade projektne dokumentacije. Sa jedinicama lokalne samouprave usklađuju se lokacije izgradnje tih zamjenskih višestambenih zgrada. I za kraj, aktivnosti uklanjanja oštećenih objekata koji prijete sigurnosti ljudima. Do sada smo uklonili 317 objekata, od kojih je 211 obiteljskih kuća, 37 poslovnih, 21 stambeno-poslovnih, 10 više stambenih, 16 javnih, 3 sakralna, 13 gospodarskih i 6 pomoćnih objekata. Od prošle sjednice vlade donijeli smo na stožeru 46 odluka, a trenutno je na današnji dan u procesu uklanjanja 39 objekata. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Medved. Primili smo na znanje ovu informaciju.